Lijepi pozdrav iz slagalice i dobrodošli u novi video. Današnja tema je decluttering odjevnih predmeta, znači raščišćavanje ormara. Međutim, unutar kategorije odjeće danas vam donosim jedan vrlo jednostavan, učinkovit trik koji će vam pomoći posebno kod raščišćavanja nešto delikatnijih odjevnih predmeta, dakle onih koji uobičajeno vise na vješalicama od bluza, košulja, hlača, sakoa i tako dalje, ili bilo kojih drugih odjevnih predmeta koje inače držite na vješalicama. Dakle, to mogu biti i puloveri, mogu biti bilo kakvi gornji, donji dijelovi odjeće koji vama odgovaraju prema organizaciji vašeg ormara da budu smješteni na način da vise na vješalicama. Trik se sastoji zapravo u tome da nam pomogne kod donošenja odluke čega se riješiti, prvenstveno naravno da nam pokaže vizualno i uvjeri nas, da tako kažem, da prevarimo vlastiti mozak i da se ne uvjeravamo stalno da će nam to što evidentno ne nosimo ili nismo duži period nosili ipak trebati jednog dana, pa da nemamo više gomilanja one kategorije možda će mi trebati jednog dana, nego da se zaista tih stvari i riješimo. Isti princip vrijedi naravno i za dječje ormare, dakle gdje god imate odjevne, hodnik recimo, kaputi, jakne i slično, na koji način se taj trik primjenjuje, evo sad ćete vidjeti. Dakle, radi se isključivo o premještaju vješalica, znači postojeće odjevne predmete imate već na vješalicama. Činite sljedeću stvar. S obzirom da uobičajeni smjer vješanja vješalica je dakle sa kukicom prema otraga, dakle da ona sjedne na ovu prečku, radite jednostavno pokret za 180 stupnjeva, prema tome okrećemo vješalice tako da kad ih stavimo na prečku da one gledaju prema nama. To naravno na izgled djeluje kompliciranije za korištenje, međutim poanta je sljedeća. Cijelu sezonu, dakle svu odjeću koju koristite u izvjesnom periodu i imate ju pred sobom u tom visećem dijelu ormara, objesili ste, da tako kažem, naopako i svrha je sljedeća. Svakom upotrebom predmeta, recimo odjevam jednu stvar, skidam ju sa vješalice, nosim ju, nakon pranja, peglanja, dakle prilikom vraćanja u ormar, vješalicu okrećem na, da tako kažem, ispravnu stranu. Prema tome sad je ona opet u onoj poziciji kako smo navikli svi vješati stvari. I što će se desiti? Na kraju sezone, pod pretpostavkom naravno da ovu malu igru i trik zaista dosljedno provodite, dakle da pazite, da ne pogriješite i da se na neki način igrate sa tim vješalicama prema pravilima. Na kraju perioda koji vam je optimalan, znači za praćenje nošenja te vrste odjeće, najčešće je to jedna sezona, svi odjevni predmeti koje niste uopće koristili, dakle niti skidali sa vješalice, nosili, prali i vraćali natrag, ostaće dakle u ovom naopakom obrnutom položaju i vrlo jasno na kraju sezone kad dođe vrijeme za raščišćavanje ormara ili promjene odjeće sezonske, van sezonske, da će vam jasno do znanja zapravo da to doista niste niti obukli u najčešće periodu od nekoliko mjeseci, što je itekako dobar impuls za razmišljanje ozbiljno o raščišćavanju. Dakle, ovaj trik možete koristiti za kapute, za bluze, košulje, haljine. Naravno, pretpostavka je, vodite računa da u slučaju ovakve vježbe i ovakvog treninga za vlastito učenje uspješnog declutteringa mora biti zadovoljen jedan dosta očiti uvjet, a to je da svaka vješalica na sebi ima samo jedan odjevni predmet, prema tome da možete vježbati isključivo na način da kad nešto skinete sa vješalice, jer ćete to nositi, da vješalica ostane prazna i da vas čeka da na kraju kad predmet vratite okrenete vješalicu na pravu stranu. Evo, ovo je samo jedan od načina na koji si možete olakšati decluttering. Naravno, postoji njih cijeli jedan niz i na edukaciji u slagalicama možete između ostalog na temu declutteringa, a posebno declutteringa, dakle raščišćavanja odjeće, naučiti jako puno takvih trikova i naučiti u stvari kako sami sebe disciplinirati da onda kad proces declutteringa krene, da se onda on zaista privede kraju i još važnije od toga da sva ona odjeća koju smo izbacili iz ormara i koju smo stavili u vremenu
vreće ili kutije da ona doista i napusti naš, odnosno vaš stambeni prostor. Ja se nadam da je ovaj kratki savjet bio zanimljiv, odnosno ako se još niste s njim susreli, jer on nije nikakva novost iz slagalice, dugo godina ga već organizatori savjetuju, primjenjuju i ljudi uspješno koriste, da ćete ga barem probati na jednom od svojih visećih dijelova svojih ormara. Naročito to vrijedi za dječje stvari koje se brzo i prerastu, a onda da ćete mi i rezultate svojih decluttering uspjeha javiti u komentare ili u inbox. Za sve detalje oko toga kako se zapravo uspješno nositi sa raščišćavanjem, i to ne samo odjeće, možete saznati na linku koji sam stavila ovdje ispod videa i naučiti zapravo osnovne stvari koje su potrebne, a uključuju i malo planiranja, da bi jedan proces declutteringa bio uspješno priveden kraju i da zapravo vam ne bi dao onaj pogrešni impuls, a to je ja to ne mogu, ja to ne znam, izgubila sam dragocjeno vrijeme, i onda se zapravo u sve one buduće procese raščišćavanja niti ne upuštate, pa se zapravo stvari nemilice gomilaju. To je sve za danas. Hvala vam što ste pogledali, hvala vam što pratite rad slagalice i hvala vam ako se još niste, ako ćete se pretplatiti na ovaj YouTube kanal i označite onaj zvončić da vam dolaze notifikacije svaki put kad bude objavljen novi video. Do sljedećeg druženja, do sljedećih savjeta, ja vas lijepo pozdravljam.